Dosta, zabolile me noge. A čekaj, pjevaš malo? Kako malo pjevaš? Ako, stani, čekaj. Hajde. Kako? Bila mama kukunka, kukunka, bio ta. Što ćemo pjevati? Ode. Ako? Šta ćemo pjevati? Ta, kako? Ta. Bila mama kukunka. Buć! A kako Hana prdi? Kako? Oj! A gdje je tvoja glava? Gdje je pametna glava? Gdje je pametna glava? Ovo je... Kako je samo ruku ščaka. Tata paranta. Što je? Daj joj pušu. Reći papa. Papa, Emina. Papa. A da reci Nana? Pušća Nana. A zove tata. Tata. Nana. A tata? A reći papa. Papa. A gdje je pametna glava? Gdje je glava? Ići. To je to.